pozdrav, ja sam Damir Vrbanec, direktor sam i vlasnik poduzeća Vezo Komerc iz Labina. Bavimo se prodajom i proizvodnjom namještaja. Prodaju radimo već 32 godine, a proizvodnju radimo 14 godina. Zašto smo donijeli odluku za promjenu? Odluka o promjeni dodatno je ubrzo doprinos dobavljača energije, Gen 1. O produženju ugovora i značajnom rastu cijene od 1.9.1922. Tada smo jasno vidjeli da moramo povećati energetsku neovisnost, smanjiti rizike i dugoročno smanjiti ugljični otisak. Koji je izazov prije rješenja? Najveće prepreke kod ulaganja u energetsku učinkovitost i obnovljive izvore su početna investicija, tehnička priprema, administrativni postupci i vrijeme potrebno za priključenje na mrežu. Uz to nestabilne cijene električne energije i ovisnost o dobavljačima otežavaju planiranje troškova u proizvodnji. Na krovu zgrade instalirali smo solarnu elektranu, 70 kW snage, imamo digitalno praćenje sustava. Elektrana je puštena u rad 9.2.2023. godine. Projekat je sufinanciran sa 40% bespovratnih sredstava, što je značajno smanjilo investicijski rizik i omogućilo bržu realizaciju. Kroz projekt Refine prepoznati smo kao primjer dobre prakse. Prema podacima nadzorne platforme, stanje na dan 31.2026. ostvarili smo procijenjeno smanjenje emisija od oko 269 tona CO2 uz ekvivalent uštede oko 108 tona standardnog ugljena i doprinos očuvanju približno 14.800 stabala. Spremni smo surađivati i dijeliti iskustva sa drugim tvrtkama kroz energetske zajednice, što će nam doprinijeti daljnjem uštedi i razvoju cjelokupnog poslovanja.